Dragi Slavonci, Baranci, Srijemci, nedjelja 10. studeni, vrijeme za još jedno slavonsko, baranjsko i srijemsko veselje, a ovoga puta u goste nam dolazi tamburaški sastav Džeram iz Vinkovaca. Nek ovaj džeram postoji i traje, dok ima žara i večara, lijepi žena i bojema, dobrog vina, i čudnih sudbina. Budite zajedno s nama 20 sati i 30 minuta uz još jedno slavonsko veselje i uživajte zajedno s nama u programu Osječke televizije uz tamburaški sastav Džeram. Aj živeli! I mi ćemo jednog dana mora reći s Bogom. I mi ćemo, prijatelju, opet svira s tobom.